Tomo, kako možemo i vidjeti, ti si trenutno u glavnom medija centru Mundijala u Dohi, koji su upravo prije nekoliko minuta napustili Luka Modrić i Zlatko Dalić. Kakve su poruke poslali javnosti u posljednjem obraćanju uoči sutrašnjeg susreta s Marokom? Moram samo dodati Ibro da zbog restrikcija dio medija nije mogao nazočiti toj preskonferenciji zbog TV prava. Inače bi vjerojatno ta sala bila krcata ovako, uglavnom relativno slaba posjećenost. Vrlo pozitivan je duh i atmosfera bila u toj pres dvorani u kojoj je Dalić naglasio da nema, vidjeli smo danas, pozvao se na ove rezultate današnje Tunižana i Saudijaca, da nema lakog protivnika, treba biti oprezan maksimalno s respektom se govori o Maroku, a i Marokanci su na preskonferenciji prije Hrvatske isto tako uvažili i najljepšim biranim riječima govorili o Hrvatskoj, ali vjeruju, kao i Hrvatska, da je pronašla, da se dobro aklimatizirala, to potvrđuju i Modrić i Dalić. Luka, naravno, ne želi govoriti je li mu ovo zadnji turnir, hoće li ako ga osvoji se oprostiti ili ne, ali također nismo saznali tko će točno startati. Možda je malo u jednoj rečenici Dalić otkrio, rekao je da mu trebaju energizirani, agilni, borbeni i iskusni igrači sutra. Dakle, ako je spomenuo tu riječ iskustvo, moguće je da će ipak u obrambenoj formaciji biti netko iskusni. Također u napadu najviše mediji spekuliraju da će startati Kramarić kao špica, a to desno krilo koje je bilo upitno da će biti Vlašić. Ne znamo, vidjet ćemo, još je jako malo do utakmice, ona je sutra u matineji, pa poslušajmo izjave iz hrvatskog tabora uz pozdrav iz Dohe. Pa iskoristili smo ovo vrijeme koje je bilo kratko, pogotovo i zadnjih 5 dana, da se priviknemo, adaptiramo i na klimu, i na vrijeme, i na uvjete koji nas čekaju ovdje, tako da sam potpuno zadovoljan sa onim što smo mi odradili. Dečki su odradili maksimalno svoj dio posla i mislim da su spremni za ove već sutrašnju utakmicu i to je najvažnije. Mi smo govorili o tim stvarima da neki imamo dilema i izabrali smo za sutra sigurno što je najkvalitetnije u smislu i brzine i agilnosti i energije, a iskustva, tako da će ekipa sigurno biti na nivou i ono što treba sutra biti. Zadovoljan sam, nije bilo nikakvih problema, ali Vaja se oporavio, uključio za treninge, tako da sa te strane zaista nemam nikakvih problema i mislim da svi da čekam utakmicu. Što se mene tiče, osobno osjećam se jako dobro. Naravno da postoji ta pozitivna trema, iščekivanje. Sretan sam što sam opet tu na svjetskom prvenstvu po 4. puta, uzbuđen predvoditi Hrvatsku na opet velikom natjecanju. Što se tiče ekipe općenito, mislim da smo jako dobro radili ovih 5 dana kad smo tu. Trenirali smo ujutro da se malo priviknemo na više manje vrijeme u koje igramo, tako da ekipa diše stvarno super, svi smo spremni i željni i jedva iščekujemo sutrašnju utakmicu.